Ročište u suđenju optuženom za ratni zločin Vojislavu Mediću, koji je prije godinu dana uhićen na graničnom prijelazu Tovarnik, započelo je svjedočenjem branitelja i logoraša Željka Gjumića. Opisao je maltretiranje u logoru u Stajićevu te brutalna premlaćivanja koje je doživio u logoru u Sremskoj Mitrovici, a iako nije optužio Medića da ga je on osobno tukao, potvrdio je da je provodio ispitivanje u logoru, ali je kazao i kako mu je Medić prijetio strijeljanjem. Nakon pola sata i rekao je da imam sreće da nisam taj kojeg traže, jer je spremio voz za streljanje i da bi bio streljan da sam taj. A kaže, mogu te streljati, onako. U zaključku svjedočenja Gjumić je kazao i kako je prema njegovom mišljenju upravo Medić bio taj koji je naređivao premlačivanja i odlučivao koga će se tući, a koga ne. Svjedok Zlatan Bašić pak ispričao je kako su logoraši u Mitrovici prepoznali Medića kao osobu koja je bila u stožeru Blage Zadre na Trpinskoj cesti, te da mu je čak Zadro darovao pištolj. Nadalje kazao je kako je bilo poznato da je major Medić bio glavni u tom logoru, a posvjedočio je kako ga je 6 puta ispitivao te osobno tukao. Što se tiče majora Medića, tukao me palicom, imao jedan mali pendrek kožni sa oprugom, imao je olovnu kuglicu ovako na kraju, onda bi me tukao po lijevoj ruci ako ne bi bio zadovoljan s onim što sam napisao, nije po desnoj jer je trebala zapisat, znam da je tukao da bi to bilo katastrofa, onda kad ne bi više tukao po rukama, onda bi me natjerao da na stolicu prebaci noge pa bi me tukao po tabanima. I Bašić je opisao mučenje i premlaćivanja koje je doživio u logoru od strane drugih, te je kazao kako od posljedica ima trajnu 70% invalidnost. Ustvrdio je kako je njegov suborac Božo Kelava, koji je u logoru i umro, također bio na ispitivanju kod Medića. No najznačajnije je danas ipak bilo svjedočenje Tomislava Josića, a koji je ispričao kako je na prvom ispitivanju izbjegao premlaćivanja jer se predstavio kao medicinski tehničar, no kako na drugom, na kojem se pojavio Medić, nije bio te sreće. Tu sam imao čas da me dočeka dotični gospodin sa još jednim, dvojica su bili u prostoriji. Ja sam opet počeo tu istu priču kako sam bio u bolnici, kako sam, eto, igrom slučajeva nisam mogao otići do bolnice, pa su me zarobili ovo ono. Međutim, tu su već počeli, znači, udarci po butinama sa pendrekom i u jednom trenutku je rekao, vidi, ja sam bio na Trpinskoj cesti sa Blagom, znam sve, i stavio ispred mene nekakve papire od ljudi koji su bili prije mene na ispitivanju i rekao, evo ovdje, ovaj je sve već rekao. Ja sam se i dalje pravio da ne znam što se o tome, što je to, taj koji je bio prije mene na ispitivanju govorio, tako da su me onda predloženo je od njih, znači od njega, da me odvedu u podrum i da me malo vojnici podsjete na to što je se događalo. Josić je kazao kako je nakon ovog premlaćivanja trajno izgubio osjet u tabanima. Iako ga nakon ovoga Medić više nije ispitivao, kazao je kako ga itekako dobro zapamtio, a opisao je kako je sudjelovao na prepoznavanju u policijskoj upravi Osječko-baranjskoj nakon Medićeva uhićenja. Ja vidim da sam ga na ulici sreo, prepoznao bi ga. Znači, neke stvari ti ostanu urezane, znači ja kažem, imao sam taj oblik lica, frizuru i oči su mi ostale, znači, zauvijek usječene u moje sjećanje, tako da mi je, čim sam pogledao, ja sam odmah rekao da je to, nisam uopće se dvojio ni jedne sekunde. Josić je svjedočio kako je prije oko 5 godina prepoznao optuženika u dokumentarnom filmu o Antonu Kikašu, u kojem je Medić govorio u svojstvu istražitelja Srpskog vojnog suda. Na pitanje odvjetnika optuženog je li to prijavio istražiteljima, Josić je odgovorio kako je u ovom slučaju već davao iskaz 20 puta, te nije očekivao da će se išta promijeniti ako prijavi da je svog mučitelja vidio u srpskom filmu. Odvjetnik Vojislava Medića, Tomislav Filaković, koji u više navrata branio Srbe optužene za ratne zločine, i ovoga je puta tvrdio kako njegov branjenik nije isti Medić o kojem govore svjedoci. Pozvao se na dokaze prema kojima je optuženik u to vrijeme 91. i 92. bio istražni sudac Vojnog suda u Beogradu i da zbog količine posla nije mogao biti u logorima. Na ovo je reagirao svjedok Josić. Kogod je ispitivao u logoru, ili je bio vojno lice, ili je bio pripadnik nekakve službe. Da li je to služba državne bezbednosti, da li je KOS. Oni će nabaviti papire kakve god hoćete da su bili, ne znam nija gdje. Kao što bi i ja sam napravio da mene uhite u Srbiji, ja bi se sigurno vadio i pokušavao nabaviti bilo kakve papire. Međutim, kažem, iz tih službi oni vam mogu donijeti papire kakve god želite. Na današnjem ročištu ispitan je još jedan svjedok, no sudac Mirko Ljubičić zbog zaštite svjedoka isključio je javnost s ovog dijela suđenja. Ono će se nakon ljetne stanke nastaviti početkom rujna.